Mislim da ovi izbori nisu bitni samo da se makne HDZ s vlasti. Ovi izbori su bitni da se Hrvatskoj da nada, a tu nadu može dati svaka čast svim ostalim političkim opcijama samo naša koalicija, koalicija SDP-a, Centra, HSS-a, Reformista, Glasa, Dalije Orešković. Sve ostalo su šarene laže, sve ostalo su kalkulanti koji čekaju što će biti nakon izbora, a jako dobro se zna da samo dvije osobe nakon ovih izbora mogu biti predsjednici Vlade Republike Hrvatske. To je Andrej Plenković, onaj isti koji se oglušio na pokradene milijarde, onaj isti koji Martini Dalić omogućio da ima 65.000 eura plaću mjesečno, dok on sam radi za 3.200, što radi, namješta poslove svojim pulenima, zataškava krađe, nevjerojatne i bezobrazne drske krađe tih istih pulenova i ne može me niko uvjeriti da on u tome nema svoje prste. Nema nikakve logike da bih ja bilo koga postavio kao premijer na nekakvu funkciju gdje ima 65.000 eura plaću, na funkciju gdje se pokradu milijarde kuna iz državnih poduzeća, a da ja osobno od toga nemam nikakve koristi. Samo su dva odgovora. Ili je glup, ili je lopov. Ja mislim da glup nije, sve ostalo sam rekao. Ovakvih ljudi, kao što je Plenković i oni koji ga podržavaju, u Hrvatskoj nema više od 10%. Ali, kad se ide na izbore, kad je odaziv oko 50%, taj postotak raste na 20-25%. To je zbog toga jer ljudi smatraju, odnosno mediji su im dali dojam da su svi jednaki. Nisu svi jednaki. Ponavljam još jednom, u Hrvatskoj postoje političke stranke od krajnje ljevice do krajnje desnice i postoji pravomoćno osuđena kriminalna banda, žgadija, mafija, lopovi koji se zovu HDZ, koji nemaju nikakvu ideologiju, nikakav program, nikakvu ideju, jedini njihov program, jedini isključivi je kako što bolje i što temeljitije popljačkati Republiku Hrvatsku. Ja ću ovim putem apelirati na one koji ne misle ići na izbore, a koji su velika većina u Hrvatskoj. Izađite na ove izbore, jer ovi izbori su doista prekretnica za Hrvatsku. I samo su, ponavljam, dvije opcije koje ne kalkuliraju i ne čekaju što će biti protiv poslije izbora. To je kriminalna banda s jedne strane, koja čeka žetončiće, jer sami neće dobiti izbore, i to je ekipa u kojoj nema žetončića, to je dokazana ekipa, to je ekipa Rijeke Pravde, to je ekipa SDP-a, Centra, HSS-a, Glasa, Reformista, Dalije Orešković, na čelu koje će stati čovjek koji jedini može Hrvatskoj donijeti promjene, a čije ime svi mogu izgovarati osim nas, ali nisu stanovnici Republike Hrvatske glupi. Svi jako dobro znamo tko je to, svi jako dobro znamo tko se za 7 dana vraća. Vraća da pometeš gadiju i da Hrvatsku učini zemljom kako smo svi sanjali i kako svi sanjamo već 30 godina. Hvala lijepo.